Gdje smo svi tu? Dakle, ko nam je danas došao? Danas je došao Sriće Goran. Sriće Goran, znači Gabijev tata, i pogledajmo šta on to napravio. Pa tu piše ornitološki park, koji će biti smjerokast prema našem parkiću, gdje su naše kućice, gdje će biti bazenčić i sve. Veliki, veliki pljesak za Sričeka Gorana. I puno mu hvala na baš svemu što napravio za nas. Pa možemo početi zabijati. Kako bu dobro. To malo tak, super, malo zravnat još, super. Kak je dobro, sada čujem pljesak. Aha, tako. Sada ću prekinuti snimati pa ćemo se fotkati, jel može?